Kaže se kako je talent samo 10% uspjeha, a ostalih 90% je vježba. On je imao godinu dana za dovesti svoj talent vježbom do savršenstva. Ovaj put je spreman osvojiti i publiku i žiri. Bruno Tomašić, imam 33 godine, dolazim iz Zagreba. Bavim se glumom, pjevanjem, plesom. Prošle godine me zapravo Dubravko Medlić doslovce popljuvao. Rekao je kao da ovo nema veze sa pjevanjem. Što je zapravo bilo točno zato jer je valjda trema učinila svoje. Tu od pjevanja nema ni p. Sljedeći put kad se javite super talent, kategorija zabavljač. Okay. I onda ćemo razmisliti, ali ovako nema šanse. Okay. Lijepo je da si uporan, druge godine si s nama, daj sve od sebe i probaj proći više. Probaj, ja. Daj stvarno ajde, više ajde, bi bilo ajde. Ono smiješno. Ajde. Evo tebe opet među nas. Evo mene opet. Neka, to je dobro. Znači, prošle godine nisi prošao. Ne, nažalost. Da, ali mislim... Ja znam da će biti ove godine puno bolje. Ali tako? Da. Kritika od Dubravka Merlića me zapravo nije pokopala. Kategorije sam promijenio ove godine, da. Nisam, znači, klasični pjevač, nego sam zabavljač. Aha, znači ti si poslušao Merlu od tako prošle je. Godine, jel? Tako je. Svaka čast. 3, 2, 1, kreni. I've been cheating by you since I don't know go when. So I made up my mind and that's come to an end. Look at me now. I can hear your bell ring. One more look and I forget everything. Pa ja mislim da sam ove godine bolji nego prošle. I was sick and tired of everything when I called you last night from Glasgow. All I do is sit and sleep and sing. Mislim da sam ove godine puno više spremio. Nikakve ocjene. Dakle, ovo je stvarno bilo zabavno. Ali to kao da je bila nekakva, kako bi to rekao, karikatura samoga sebe. Znači, plesač koji loše pleše. Pjevač koji loše pjeva. Pa dobro, ne bi se baš složio da loše pjevam. Ali to ne mora biti kad se zbroji minus i minus, može biti plus neki. Ljudima je to očito zabavno. Naravno, bilo. Da. Da. Ti si stvarno dao... sve od sebe najbolje što znaš za ovaj nastup i za super talent si ovog puta bio odličan. Ti si korektno uhvatio svoj ton i šiba od početka do kraja. I što se mene tiče, ti si prošao. Definitivno si pozitivac koji je pokušavao, kao što kaže Nina, tako da to cijenimo i hvala ti što si ponovo došao na super talent. Hvala. Evo ga. Hvala. Ima šans. Znači, da. Ne. Ne. Čestitamo na prolazu. Hvala. Vidimo se. Hvala. Hvala.